Kako bismo predstavili drugo dopunjeno izdanje knjige Hvarski turistički spomenar autora Marinka Petrića. Prvo izdanje objavljeno je povodom 135. obljetnice organiziranog turizma u Hvaru, a datum je, znate i sami, ključan 15. svibnja 1868. kada je osnovano higijeničko društvo. Obljetnice su naravno uvijek dobra prilika, pogleda u prošlost, u put, duh u našem slučaju i više od 150 godina i promišljanja što možemo naučiti i preuzeti iz prošlosti i prenijeti u budućnost. Knjiga koja je pred nama i koju večeras predstavljamo daje nam zorne primjere hvarskog turističkog vremena, uspona i padova, inovacija i stagnacija, zapravo grane gospodarstva koja svakodnevno dotiču i oblikuje naše živote. Na samom početku želim dati riječ našem gradonačelniku gospodinu Ricardu Novaku, a nakon toga će nam se s nekoliko riječi obratiti gospodin Petar Razović, direktor Hvarske turističke zajednice. Evo, zadovoljstvo je da vas mogu vidjeti u ovako velikom broju na predstavljanju drugog izdanja Hvarskog turističkog spomenara autora Marinka Petrića. Zorka nam je dala lagani uvod u ovu priču. Meni još veće zadovoljstvo da smo se večeras okupili u ovom prostoru koji nam već dugo vremena bio zatvoren, nije bio u funkciji i da polako privodimo kraju ovu priču sa našim nacionalnom kazalištem. U završnoj smo fazi i čak nam je i Vlada Republike Hrvatske obećala sredstva, prepoznali su da je projekt vrlo važan i da će nam još dugo trajati ako ga budemo sami radili. Iznijeli su sredstva i rekli su da će vrlo rado nama pomoć, to se u zadnje vrijeme i dogodilo, pomažu. Isto tako moram i reći da kad su vidjeli ovaj prostor su rekli da obavezno hoće napraviti sjednicu Vlade u Hvaru i jučer mi je to potvrđeno, to će se dogoditi u 25.10. ja mislim ili dan dva prije u ovom prostoru, tako da ga moramo urediti, imamo obavezu da to i napravimo i da napokon ovaj prostor saživi i da ga počnemo voditi u svoju funkciju. 150 godina turizma je jedna vrlo važna stvar za nas koju smo mi, nasljednici naših predaka od 1868. nastavili i dalje gradimo. Večeras je ovo prva, mogu reći, događaj u sklopu naše velike obljetnice koju ćemo cijeli idući tjedan proslavljati zajedno sa 15.5. kad će biti centralna proslava 150. godišnjice turizma. I ja volim reći da je to naših prvih 150 godine, da ćemo samo nastaviti dalje raditi u tom smislu. Naravno, kao dobri domaćini koji imamo tradiciju i da ćemo je nastaviti, da ćemo se dalje boriti s tim. I da će Marinko za 20 godina ponovno moći napisati jednu knjigu, treće izdanje Hvarskog turističkog spomenara. Ja vam želim jednu ugodnu večer, lijepo se zabavite, opustite i uživajte.
gosti. Pripremajući se danas za ovu promociju knjige, pokušao sam sastaviti nekoliko kartica teksta, ali bezuspješno. Gledajući i razmišljajući što napisati, jednostavno mozak je stao. Stao je prvenstveno zato što u ovom kratkom vremenu, od kad sam preuzeo mjesto direktora turističke zajednice grada Hvara, najteže je započeti nekako svoj posao pred vama, foranima. Ono što je nekakva poveznica mene i knjige Hvarski turistički spomenar, a ja volim kazati da život piše knjige, priče, u ovom slučaju bajke i spomenare, je ta da sa knjigom Hvarski turistički spomenar, prvo izdanje, zatvorio sam nekakvo svoje životno poglavlje učenika, studenta, a evo mogu reći tako, sa drugim izdanjem započinjem njeno svoje poslovno putovanje u gradu Hvaru. Prvi dio i prvi dani na poslu su bile u intenzivnom druženju sa gospodinom Petrićem i sigurno da mi je velika čast i zadovoljstvo što je drugo izdanje knjige ugledalo svjetlo dana. Vas sve pozivam da uživate u knjizi, da se prisjetite lijepih vremena svoje mladosti, lijepih vremena svojih poslovnih karijera u hvarskom turizmu, da živite i još i dugo vremena radite u hvarskom turizmu i da meni date priliku da od vas crpim to nepresušno znanje. Ako je na meni nekako došla čast da otvorim ovo predstavljanje knjige, otvaram ga, a vama svima želim da uživate ne samo u ovoj večeri, nego u svih ovih dana kada hvarski turizam slavi svoju 150. obljetnicu. Uživajte i eto, dobri i veseli bili. Hvala. Sada će nam se s nekoliko riječi obratiti još jedan pisac, i to pisac koji je vezan čak i uz Hvar. Naime, napisao je, sad već dale 2000. godine, knjigu Hvar, Kantilene i Kartoline. Ako niste pročitali, najdoblje preporučam da pročitate. Osim toga, on je i pisac, poznavatelj povijesti gastronomije i autor nekoliko dokumentarnih filmova. Možda ga ne treba posebno predstavljati, njega više manje svi poznate, ako ne kao književnika, onda kao i televizijskog voditelja nekoliko kvalitetnih emisija. Dame i gospodo, Veljko Barbieri. Dubrovnik, nije to Rijeka, nije to ovo, nije to ono, to ste vi.
kako su stari Grci govorili, sad će me napati jedna osoba, grad čine građani. Nikad kad ste išli u Atenu, nije se išlo reći idem u Atenu, idem kod Atenja. Kad se dođe u for, onda se prolazi u forani. I ja vam moram reći da je to Marinko svom libru sve uspio objediniti i doista na jedan poseban način da Ja sam pročitao tekst, a govori sam u kome o prvoj dani tebi. Ali kad sam vidio sve te ilustracije, sve to skupaj, kad malo pogledajte ko je zapravo doživljavao Hvar onako kako ga mora doživiti, onda doista treba otvoriti i pročitati. I ja vam sve to zahvaljujem, neću puno, jer puno je vojna knjiga, ne moram čekovati. Prema tome, s nama je večeras i prvi predsjednik turističke zajednice Hvar od ustanovljenja samostalne Republike Hrvatske. Osim toga, on je sa svojom obitelji, ove značajno za mlađu publiku, otvorio kultni kafić Aloha na Fabrici koji danas djeluje, te prvu pizzeriju u našem gradu, pizzeriju Miko u Burgu, otvorenu prije 40 godina, sad već davne 1978. U 8 godina svog mandata istaknuo se kao vrstan turistički djelatnik, te je čak dobio i nagradu Večernjeg lista uz priznanje Hvaru za najbolje turističko mjesto u Republici Hrvatskoj. Dragi forani, sad će nam nekoliko riječi reći Brba Miko Zaninović. Dobre, hvala. Najprije vas svih pozdravljam. Posebno autora knjige Marinka, gradonačelnika Veljka, našeg novog direktora i moju bivšu direktoricu Tanju. Kad govorimo o Hvarskom, moram čitati, je ovo sve što ja čitam, to piše u knjizi prije 20 godina, kad je bila knjiga napravljena. Pa je bilo, pa su mene Marinko zamolio da nešto napišemo i onda smo to, eto, to je to. Pa onda je, a moram staviti Čarensku, gledajte. Znate, ja sam malo bolestan, pa to djeluje malo. Evo ovako, ajde, sad ćemo se malo uzbiljiti. Dakle, kad govorim o hvarskom turizmu, onda to činim sa velikim poštovanjem prema svima onima koji su daleke 1868. godine osnutkom higijeničkog društva, pa do današnjih dana doprinijeli svojim predanim radom da naš grad bude prepoznatljiv ne samo u hrvatskim, već i evropskim i svjetskim razmjerima. Sretan svoj ljepote prirode i kulturnog nasljeđa ovog prekrasnog grada neka bude i dalje poticaj svima nama u očuvanju onoga što su nam generacije ostavile u nasljeđe, a gostima koji nas posjećuju ugodno mjesto odmora i razonode. 150. godišnjica turizma, čiju obljetnicu slavimo sada, a ono je bilo prije za 130. slavimo, neka nam bude obaveza u promicanju ljepote ovih prostora i gostoljubivosti žitelja, kao trajnih vrijednosti po kojima će nas i u buduće prepoznavati. I na kraju vama koji nastavljate plemenitu zadaću u razvoju kvalitetnog turizma, želim da u tome uspijete na dobro hrvatskog i hvarskog turizma. Vaš Nikola Miko Zaninović, predsjednik turističke zajednice grada. Tako stoji u knjizi ovo, pa sam morao pročitati. Hvala.
nećemo zamjeriti, bar vam iko, to su iskrene suze, radosnice. Ja vas molim još jedan pljesak za Barbamiko. I evo na samom kraju obratit će nam se naš autor, gospodin Marinko Petrić, koji će reći nešto više o nastanku knjige. Dragi Hvarani, drage Hvaranke, prijatelji, drago me što smo se skupili u ovako velikom broju ovdje u prostoru, ovom finom, obnovljenom prostoru gdje se doista osjećamo kao na nekoj lijepoj, divnoj pozornici, počašćeni nekako i uzvišeni. Pozdravljam sve prisutne, međutim ipak moram istaknuti moje kolege iz Starog Grada koji su studirali i doktora Visa Gefinja, poznatog arheologa koji je upravo u Starom Gradu radio arheološkim istraživanjima i upravo je došao na ovu promociju paru posjetiti mene i dati mi podršku. Ja mu se najviše zahvaljujem. Ja se naravno moram zahvaliti govornicima, ponavljam Zorki Bibić, našoj svestranoj Zorki Bibić, koja je oblika nositeljica mnogih kulturnih zbivanja u gradu Hvaru, na lijepom govoru, a i sama se bavi turističkom prošlosti, napisala jedan članak i mislim jedno fino predavanje bilo u biblioteci nedavno, gradsko je. Dakle, gradonačelniku i Rikardu Novaku i predsjedniku direktoru turističke zajednice Petru Razoviću, koji su zapravo omogućili ovaj projekt, koji su doista bili u potpunoj podršci u radu i kreiranju ovog drugog izdanja. Dakle, naravno, moj prijatelju, mi bi kazali rođaku po ljubavi, veliko po ljubavi.